Pa ja sam zapravo počela plesati kao mala sa prosa folklorom i latin plesom i nakon toga je moja mama radila sa svojim prijateljicom čija kćerka je išla na MTV Jazz Dance i preko nje sam krenula ja i tako je zapravo sve počelo davnih godina u Osijeku i eto, još uvijek sam tu. Kad radim koreografije, većinom, mislim, glazba. Možda nekad imam ideju neku prije šta bih možda htjela ili dok hodam ulicom i padne iz vedra neba neki pokret koji bih mogla ubacit, stvorim si ga u glavi i onda pokušavam smislit nešto dalje šta bi išlo, ali većinom je uvijek glazba. Iskreno, imala sam period gdje sam baš bila poljuljana, nisam znala da li nastavit, da li krenut, kojim putem krenuti. Ali mislim da je to zapravo sve samo jedan period i jedno samo moje neko teže razdoblje. I mislim da želim svima poručiti koji se nalaze u takvim situacijama ili će se naći moguće, jer težak je naš život plesača zapravo. Da se ne uzrujavamo puno, da će sve proći, da će doći sve na svoje, samo trebamo udahnuti, izdahnuti, pustiti taj stres i nervozu iz svog tijela, malo trčati, malo isplesati zapravo to i sebe ili se jednostavno pustiti u kadu, leći i odmoriti i nakon nekog vremena će sve doći na svoje. Pozdrav svima, pozdrav cijelom TransForm crew, ja sam Karla Ileš, danas sam vodila jednu plesnu radionicu. Zahvala bih svima koji su došli, bili ovdje, trudili se, radili i plesali. Nadam se da vam je bilo dobro, meni je bilo odlično i jedva čekam neku drugu priliku da skupa krećemo.